Mišković prodaje klub, Labrović odlazi u Bundesligu. To su neke od tema koje ćemo komentirati u današnjem videu. Talijanski insajder Lorenzo Lepore objavio je na platformi Twitter da Damir Mišković, predsjednik i vlasnik kluba, pregovara o prodaji Rijeke njemačkom poduzetniku. Blizu su dogovora o odšteti, napisao je Lepore, što je izazvalo veliku pažnju među navijačima i sportskom javnošću. Ova vijest dolazi nakon sezone koju je Rijeka osvojila drugo mjesto u Supersport HNL-u, odmah iza zagrebačkog Dinama. Klub se dugo borio za naslov prvaka, a na kraju je zauzeo i drugo mjesto u Supersport Hrvatskom kupu, ponovno iza Dinama. Ovi rezultati svjedoče o konkurentnosti i kvaliteti momčadi koju je vodio trener Željko Sopić. Miškovićeve izjave o budžetu. Mišković je u prošlosti često isticao financijska ograničenja s kojima se Rijeka suočava. U emisiji Sport nedjeljom krajem travnja povukao je paralelu s Hajdukom, koji je sezonu završio na 3. mjestu. Izjavio je Mišković ovako: da imam 30 milijuna eura koliko je Hajdukova potrošnja prošle godine i da imam 30.000 navijača svaku utakmicu, mislim da bi Dinamo bio barem 20 bodova iza. Izjavio je Mišković. Damir Mišković preuzeo je klub 2012. godine, surađujući prvih 5 godina s talijanskim poduzetnikom Gabrielom Volpijem. Godine 2017. Miškovićeva tvrtka preuzela je punu kontrolu nad klubom. Pod njegovim vodstvom Rijeka je postigla značajne uspjehe, uključujući osvajanje naslova prvaka 2017. godine te 4 titule u Hrvatskom kupu 2014., 2017., 2019. i 2020. godine. A sada idemo na Neljka Labrovića, za kojeg Indeks piše ovako: hrvatski reprezentativac radi transfer karijere uoči Eura. Neljko Labrović se priključio Rijeci u ljeto 2021. godine kao besplatan igrač, nakon što mu je istekao ugovor u Šibeniku, a to se pokazao kao sjajan potez i za njega i za klub. Rijeka iza sebe ima odličnu sezonu, a njezin vratar i kapetan je bio jedan od glavnih oslonaca momčadi. Ustalio se i u reprezentaciji Hrvatske, pozvao na svaku akciju u zadnjih godinu dana, a u ožujku je upisao svoj prvi nastup protiv Egipta te ide na Euro u Njemačku. Već dugo se priča o njegovom potencijalnom odlasku iz Rijeke, a prošlo ljeto je bio blizu potpisa za jednog engleskog drugoligaša, no to se na kraju nije realiziralo. Međutim, čini se da je to ispalo bolje za njega jer je odigrao odličnu sezonu i podignuo svoju vrijednost na tržištu. Prije 2 mjeseca ga je na Maksimu protiv Dinama uživo gledao glavni scout Betisa, a posljednjih dana se sve više priča o tome da ga jako želi njemački Augsburg. Labrovića Transfer Market procjenjuje na 4,5 milijuna eura, a ugovor s Rijekom mu završava na ljeto sljedeće godine. Špekuliralo se da bi Rijeka za svog kapetana mogla dobiti između 2,5 i 3 milijuna eura, ali izvori bliski klubu tvrde da je posao pred završetkom te da će Rijeka dobiti više nego se očekivalo, to jest da će na Labroviću zaraditi 3,5 milijuna eura plus određene bonuse. Od dolaska na Kvarner Labrović je nastupio u 109 utakmica te je 40 puta sačuvao mrežu netaknutom. Ove sezone je odigrao 18 ligaških utakmica bez primljenog gola, što je njegov rekord u Supersport HNL-u. Prošle sezone mu je to uspjelo 10 puta, a pretprošle 7 puta, tako da je ove sezone skupio najviše pražnjih mreža nego u 2 prethodne sezone zajedno. U Supersport HNL-u su mu ove sezone najbliže bili Ivan Lučić s 15 utakmica i Ivan Ebstić 11 utakmica bez primljenog gola. U narednom ljetu Rijeku bi mogla čekati dosta velika zarada, pošto na Euro s Hrvatskom idu 3 igrača Rijeke, naime Neljko Labrović, prethodno spomenuti, Marko Pešalić, Marko Pjaca i da, to je to. Marko Pešalić je jučer zabio u utakmici 3:0 Hrvatske protiv Makedonije na svojoj Rujevici, je zabio svoj prvi jenac u dresu hrvatske reprezentacije, što mu definitivno povećava vrijednost. Jutros je Transfer Market ažurirao vrijednosti te procjenjuje Marka Pšalića na 4 milijuna eura, Labrovića na 4,5, a Marka Pjacu na 2,5 milijuna eura, uz to da on ima nekakvu otkupnu klauzulu uz koju bih mogao otići u Dinamo za 1,5 milijuna eura. Pa da, eto, to je to od mene od današnjeg videa. Subscribe-ite se na kanal i stvarno vam hvala ako ste ostali ovako dugo skroz do kraja videa gledati. I da, vidimo se nekom drugom prilikom i čao!